Lijepi pozdrav, dragi moji. Evo danas opet se družimo. Prije nekoliko dana vozio sam se prema svome kumu. Mali moj kumić slavio je prvi rođendan. I vozio sam se do tamo taksijem. S taksistom sam pričao, izuzetno simpatičan, pristojan, mladi čovjek. I nekako ušli smo u razgovor, ušli smo u priču i onda malo nešto ja sam pričao o sebi, on o sebi. Kaže on, u braku je, ima dvoje djece. I onda smo pričali općenito, evo koliko danas ljudi često zaboravljaju na one najvažnije temelje, na one temeljne vrijednosti. I onda on kaže koliko danas zapravo teško je odgajati djecu s obzirom što je sve ono što se djeci servira i kako djeca danas gledaju na puno stvari, a na koncu i na novac. I onda on kaže, prijatelju moj, mlad sam, borim se, evo radim dva posla, žena isto radi. I kako da ti objasniš onda jednom malom djetetu koji ide možda drugi, treći razred osnovne, da ono ne vrijedi manje ukoliko nema najnoviji iPhone. I onda baš je rekao kako je znalo biti takvih nekih situacija. Dođe djevojčica koja je drugi razred osnovne i ona u sebe ima najnoviji iPhone 13, 14, koji već je sad najnoviji, ne znam. I košta sigurno negdje 13, 14 tisuća kuna, dakle, za vas koji ne pratite iz Hrvatske, ne znate koliko je to, znači negdje pa čak i približno 2000 eura za jedan mobitel, malo dijete. I tu vidimo sada jedan splet tog mentaliteta. Uvijek je dakle bilo djece koja su gledala onako kako ne treba gledati, no s druge strane vidimo i taj jedan novi mentalitet koji je nastao pod okriljem onoga što je propaganda kroz filmove, kroz glazbu pogotovo. Evo, ja stvarno sve žanrove glazbe volim, sve vrste glazbe volim. I uz to sve što sve volim, važno je znati razlučiti ono što je kvalitetno, što nije, odnosno ono što je potencijalno i ne samo potencijalno, već i zaista opasno, što ulazi u naše uši, što stavljamo i pred svoje oči, a osobito što ono što stavljamo pred djecu. Mi vidimo da danas nema srama, ajde, prije koliko toliko bilo je i čedno, prije koliko toliko nisi mogao koristiti psovke u pjesmama, tko je pričao o novcu na taj neki način, on je više bio ismijan nego respektiran, a danas vidimo kako vrijeme se je promijenilo, to su neki novi izrazi. Evo, ja i kad pričam sa nekom baš puno mlađom osobom, vidim da, odnosno slušam njihov razgovor, pola tih nekih riječi ni ne razumiješ. To je neko fleksanje, gasiranje, moraš se hvaliti sa što više novca, moraš na sebi imati sve markirano i da je što skuplje, moraš skupi auto imati. Da bi bio frajer, moraš se hvaliti kako su s tebe i oko tebe kurve, oko tvog stola, moraš slikati se sa jako skupim pićima, moraš se hvaliti putovanjima. I jedan razvratan život, jedan život koji je pun kršenja svih onih temeljnih, osnovnih načela, pa i morala, pa na koncu i zakona. I oni ljudi koji bi trebali biti izmet, šljam društva, odnosno to što rade, evo, to i je tako. A mi danas njih gledamo, odnosno evo, pogotovo te nove generacije, gledamo ih kao neke uzore, kao neke uspješne, kao face, kao frajere, gdje vidimo hladno da o tome više ne kroz neku zagonetku govore, već govore o tome itekako konkretno. Konkretno o kurvama, konkretno o drogi, konkretno o kokainu, konkretno o prodavanju sebe, svoga tijela, časti, duše svoje, radi novca, radi probitka, kako bi uvijek bio pun bund para po džepovima. I vidimo kako taj otrov zatrovao je mnoge, a nažalost mnoge naše mlade. I onda on kaže, kako ja kao roditelj da objasnim da nije lagano taj novac zaraditi, kako da ja kao otac objasnim da nije vrijednost čovjekova u tome, jako to teško je. I želio sam staviti na srce, bez obzira da li ste vi roditelji ili niste, jednoga dana ćete možda biti, a mnogi od vas koji me pratite već imate i djecu, neki možda i unuke, radimo sve što je u našoj moći, da ulažemo, pustimo kuće, pustimo novce, pustimo karijere, sve to sporedno,
spram ulaganja u dijete. Kako se odnosi čovjek prema jednoj voćki, takve plodove voćka će jednoga dana davati. Naravno da ima puno nekih faktora na koje ne može čovjek utjecati, kako na voćku pa tako ni na čovjeka, ali možemo to tako uzeti. Za jednu voćku potrebno je, ako je velika suša, da je se zalije, ako fali možda nekih hranjivih sastojaka u zemlji, da se evo, ti sastojci nadodaju, ako neki nametnici napastuju neke male bube, nešto što šteti rastu i razvoju te voćkice, mi sve činimo da ta voćka ima sve uvjete kako bi jednog dana mogla davati najljepše i najdivnije plodove. E isto tako je i sa djecom. Mi moramo sve učiniti da one napasnike možemo odstraniti, da možemo ih upozoriti, reći im što je ono što dobro, što je ono što nije dobro. Jer vjerujte mi, vidimo kako danas se živi, stanje današnjeg društva, a evo i ove nove generacije stvarno, i uplašim se za njih, što je ono u što sve će ući. E, na nama je da ih učimo čestitosti, odvažnosti, hrabrosti, junaštvu, viteštvu, ljubavi, snazi, vjere, snazi i neustrašivoj, nepokolebljivoj istini da bez Boga ništa ne vrijedi i da trebamo ljubiti, čuvati one najvrijednije vrijednosti i temelje. Ako to se izgubi, ako to se poljulja, a vidimo da je itekako već dobro poljuljano, neće dobro biti. Ja i ti nismo budućnost, nismo ni prošlost, mi smo sadašnjost i o nama ovisi ta budućnost. Vidimo da, kažem opet, ne može čovjek na sve utjecati, ali možemo utjecati na naše odluke, na naše življenje, na naše korake i kako se ophodimo prema najmanjima, jer oni su zapravo naša i sadašnjost i budućnost. I evo, to je ono što bih želio posebno nekako staviti na srce, jer evo i san, dolazim iz obitelji gdje baš jako puno je onako rađeno na tome odgoju, ljubavi, poštovanju. I evo, ne kažem to iz razloga sada da kažem, ja sam to prošao, neko od vas možda nije, već evo kao svjedočanstvo da zaista je moguće, da smo na to pozvani i da se ne zadovoljavamo s ničim manjim od toga. Zato što smo na puninu pozvani, ništa manje od toga, zaista ništa manje. Čuvajmo i učimo naše male, budimo im primjer, svojim primjerom pokažimo. To ti je ono šta ti vrijedi djetetu reći, nemoj psovat, nije lijepo psovat, a ti psuješ kao volu kupusu. Kao volu kupusu. Nema možda veze kao volu kupusu, to je više meni bilo, upću te ko vola u kupusu, pa mi sad pala na pamet. Ali svojim primjerom da pokažemo što vrijedi da mi jedno govorimo, a drugo radimo, tako da prvenstveno primjerom, a onda i riječu i savjetom, da budemo oni koji ćemo uzori biti mlađima, a ne oni koji će šutjeti, pustiti da napasnici napastuju i da svoje ideologije serviraju i da u tome uspijevaju. U dobrom dijelu već jesu uspjeli, ali nije kasno, zato što evo, novi dan imamo, snagu i sve alate imamo, jer Bog daje uvijek onoliko koliko je potrebno, zato zasukat rukave i sve činiti, prvenstveno biti primjer, a onda i riječima i svim drugim načinima zapravo naše malene voditi i pokazivati im što je ono što dobro, a što je ono što bi trebalo u njima, tjerati ih na povraćanje, a ne divljenje. Svako dobro vam, dragi moji, tko još nije, stisnite dole da se pretplatite, da biste bili u toku i da bi došli do drugih sve ono što radim. I vidimo se brzo u novom videu. Ajde, čao i šaljem svakom zagrljaj. Ajde, čao.